Bez ustručavanja. Dobro večer. Dobrodošli u najnovije izdanje emisije Bez ustručavanja na KTV televiziji. Moja večerašnja gošća je Jelena Pavlović, advokat i narodni poslanik. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Lista Mi glas iz naroda. Ali ljudi vas znaju, vi ste gostovali i u Bez cenzure nekoliko godina unazad, tako da gostujete naravno i na drugim podcastima i televizijama i drago mi je da ste došli evo i kod nas u emisiju. Hvala na pozivu. Inače, ne gostujem odavno nigde. Kod vas sam samo još jednom bila. Nekad sam gostovala. Zvali su me prilično često u onu emisiju Posle ručka, sve dok se nisam dohvatila stranih investicija. Aha. Tako da strane investicije i prodaja komercijalne banke, to je tada bila tema. Moj suprug koji prilično dobro procenjuje, kada sam izašla, bila si odlična, gađala se u metu, ali nećete više zvati. Ja sam rekla i ne moraju, ja i ne želim da idem, da sedim kao fikus, a ako smo došli dotle da jednu majku, dvoje dece, advokata, ja sam potpuno prosječna građana Republike Srbije, da sam ja došla na isto da se sankcionišem, onda stvari ovde stvarno duboko nisu u redu. Ajde sada, juče je bila zakazana konstitutivna sednica Beogradske skupštine i Skupštine grada Beograda. Nije se održala. Aleksandar Šapić najavio je da će sutra biti zadnji dan ili dan D da se vidi hoće li njegova lista uspjeti da sklopi većinu u gradskoj skupštini ili idemo na nove izbore. Šta vi možete da nam kažete, pošto se licitira sa odbornicima liste koji su vaši, dakle, ne mogu kažem stranački partneri, nego ajde partneri iz kampanje, iz udruženja građana, pokreta itd. Šta vi možete da nam kažete? Da, nažalost, mi smo imali zaista jedan veliki peh. Meni je zaista krivo zbog toga, koji se desio na samom početku vezano za odbornika Aleksandra Jerkovića. On je došao po preporuci Branka Pavlovića. Ja zaista nisam baš nešto ga specijalno poznavala po dubini, ali jednostavno nisam bila time oduševljena, ali to je bilo prvo večer kada sam ja bila na sastanku prisutna, pa nisam baš nešto željela ni da sad nadglašavam i da bude nešto moj glas presudni, ali po meni sve vezano za beogradske izbore je bilo, ako mene pitate, jako neprofesionalno. To je bilo nekako uzgradna tema. Republičke teme su nešto zbog čega sam se i ja angažovala. Ono što je moj najveći fokus je pravosuđe i izborni zakoni u ostalo. To je nešto zaista što mi itekako interesuje, jer nikako ta narodna volja da dođe do izražaja bilo gde. Dok, moram da priznam, beogradski izbori meni nikada nisu bili u fokusu, jer je način na koji grad funkcioniše tema kojom treba da se bave prvenstveno ljudi koji su, na neki način mogu da kažem, inženjeri, saobraćajni inženjeri, zatim urbanisti i tako dalje, gde je ta neka pravna struka više treba da služi kao pomoć, ali nema, da kažem, neki odlučujući uticaj u idejama, jer sve što se dešava na nivou grada treba da bude stvarno pitanje ljudi koji imaju mogućnost da o tome raspravljaju. Ono problem u koji smo mi upali i koji smo i mi kao grupa građana na neki način u isti taj koš ušli, jer što se ne priča više o bilo kakvim projektima u smislu. Ako je sad izvesno, da kažem, ili se najavljuje Expo 2027, da, možemo da pričamo o tome ko je napravio projekat isplativosti tog projekta. Dakle, koliko će da košta, iz kojih sredstava, ko će to da vraća i da li uopšte postoji minimum isplativosti, a da ne kažem ko će posle to da održava i tako dalje. To je jedan narativ koji je prosto na svakom polju zaživeo. Mi smo kao država ukinuli sve moguće institucije, mogu slobodno da kažem, narod smo zamenili nevladinim organizacijama koji opet imaju strukovno neke svoje interese koji po meni se ne podudaraju sa voljom naroda i kada pričamo o Beogradu, ako smo sad, da kažem, se te teme dotakli, postoji jako puno tema o kojima tu treba razgovarati. To je funkcionisanje naravno i gradskih preduzeća. Da odmah kažem i Infostana. Infostan je sistem objedinjene naplate za grad Beograd, nekako je prilično unikatan i on se bavi naplatom potraživanja od građana. Bar je tako trebalo da bude. Taj Infostan se umeđu vremenu toliko otrgao tih građana da im služi da ih bukvalno pljačka. Znači, moram da kažem da ih pljačka i jedna velika tema kojom se ja također bavim, a to je povezano sa Infostanom, su upravo izvršenja, milionski predmeti izvršenja upravo u 90% potiču od Infostana I to na način da nekada je Infostan jednom godišnje podnosio predloge za izvršenje, danas to radi na 2 meseca. Ja imam stranku koja radi u kliničkom centru, koja je došla preko mojih prijatelja, pošto ja imam taj deo gde želim prosto da pomognem ti ljudima koji ne vide, da kažem, neki izlaz. Ona je meni rekla, gospođo Jelena, ja imam 21 izvršitelja na moje plati. Ja 10 godina nisam primjela platu. Kaže, svi misle da sam luda. Ja kažem, ja ne mislim uopšte da ste ludi, znam da je to istina, samo mi dajte listing. Dakle, šta se dešava? Oni ženi svaka 2 meseca podnose novi predlog za izvršenje. Iako je njen osnovni dug za 2 meseca 12.000, oni je na to naprave 18.000 troškova. I to vidite, po jedan advokata. Kakvog advokata u Infostanu? Ako se vi bavite, a ovo upravo jeste beogradska tema i zato ja sad i hoću staviti u prvi plan, ako se vi bavite naplatom potraživanja, elementarna stvar koju treba da uradite je da znate da napravite predlog za izvršenje, ali tako? Da ne kažem još da je to template, da menjate podatke o ličnosti i da menjate za koji mesec. To je potpuno jedan, može bilo koji srednjoškolac, da ne kažem i osnovac da popuni. Znači, vi za to imate navodno advokata, to su advokati koji sarađuju na, da kažem, uzimanju novaca od građana i prelivanju svoje džepove i sigurno deljenjem sa nekim, ne verujem čak da fizički predmeti do njih stižu. Imate onda trošak javnog izvršitelja koji je drastično veliki, koji je maltene veći nego sami dug i imate naravno problem zateznih kamata ljudima kojima su stigli predlozi za izvršenje od 2005. godine, gde je 3 puta sad veća kamata nego glavni dug. Ja u izbornoj kampanji, ja se zaista nisam stigla baviti tim pitanjem jer je toliko bilo problema vezano za republički nivo, a o njemu ću zaista želiti. Ja želim što više građane da osvestim, da upoznam i da ohrabrim. Nisam se zaista stigla tako duboko tada baviti Infostanom, a to je ogromna velika tema koja i tekako interesuje Beograđane. Znači, ko je taj koji je odlučio da vi umjesto naplate potraživanja, što je vama prva svrha, treba da napravite jednu firmu koja služi za masovnu pljačku građana i tu mi govorimo o velikim ciframa. To su zaista milioni i milijarde. A da kažem i dalje, ovi svi projekti koji ja živim na Bežanijskoj kosi, imamo sad jedan projekat isto koji je neko smislio, neke kule i tako dalje, zna se, oni koji se razumeju u zemljište, u sleganju i tako dalje, da to nije zemljište koje je za to pogodno. Jednostavno, mi smo ušli u jedan predatorski ciklus supergradnje koji nema više veze sa potrebama ljudi i koji ugrožava i ljude koji već žive u Beogradu, ali nikako se o tome ne priča na jedan način, a to je ono što ja želim. Da li mislite da se o tome pričalo uopšte kada se pravi većina za gradsku skupštinu? Da li su, na primjer, Šapić i Jerković pričali o tome? Jer ovo su zaista teme koje bi trebalo da interesuju građane, a sada, evo, jedna površna tema jeste da li će Šapić uzeti 2 odbornika iz Mi glas iz naroda ili neće. Dakle, jedna reality tema koja... Na prvo pitanje skoro sam sigurna da niko nije o tim temama pričao. Ja sam čak i Jerkoviću skrenula pažnju dok još se na neki način ipak videlo koji su njegovi ciljevi. Njegovi ciljevi, moram da kažem, ja se sa njima ne slažem i ja se upravo borim protiv takvih ciljeva. A šta su njegovi ciljevi? Ne znam, pa njegovi ciljevi su da na neki način on gleda na vlast i politiku, po mom mišljenju, evo ja ću se stvarno izvinuti ako nisam grešila, da ona na neki način tu nađe određeno uhlebljenje i da ostvari neke svoje lične interese. To je onako kako sam ja njega doživjela u ovom... Po vašim informacijama, hoće li pristati da da podršku? Ja koliko znam, hoće. Samo je pitanje da li će to biti relevantno. Ja sam njemu čak i rekla, ja komuniciram sa svima ko normalno hoće da komunicira na argumentima. Ja sam njemu čak rekla, vidi, nije stvar da li se prodaje i da li ti hoćeš se prodaš. Stvar je da li se kupuje. A ja mislim da samo neko ko previše hoće da rizikuje, ko nema ipak dovoljno realnog sagledavanja situacije trenutno, bi sada u ovoj situaciji kupovao. Mislim, meni je sama ideja kako smo mi došli do toga. Iako, kao sad, pa gde su dokaze za novce? Pa to je jasno da je reč o kupoprodaji. Jer to što je osvojio Aleksandar Jerković, s tim što ja moram da istaknem, on vrlo često kaže da i on u Beogradu dobije više, što nije tačno. Dakle, on jeste dobio osvojio određeni procenat glasova, ali ti glasovi su, kada vi gledate Beograd, koliko je Beograd na Republici dobio, Jerković je dobio po 1,5–2% manje na beogradskim opštinama, što znači da oni ljudi koji su glasali na republičkim izborima za Mi glas iz naroda nisu svi hteli, čak i veliki deo mojih prijatelja. Ja sam rekla, glasajte onako kako želite, nemojte zbog mene, znači uvek glasajte onako kako vi mislite da je ispravno, to treba da je vaša odluka. Veliki broj mojih prijatelja, znam da nije na Beogradu hteo da glasa za Jerkovića, jer prosto nije osjećao da je on ta neka ličnost. Da li je onda vlast legitimna ako se napravi na taj način? Ne, apsolutno nije. Ja čak mislim da treba podati krivične prijave. To je po meni jedna ozbiljna prevara. Šta znači da nastupate kao opozicija, a da onda kao dajete podršku? Čak i to što je rekao gospodin Jerković, ako se prihvati naš program. Ja sam pitala, izvini, koji je tvoj program? Pa kao nešto za parkinge. Za parkinge to su bili neki automobili koji vise na nekim skelama. Potpuno sulud, to je neozbiljan način razgovora. Ja se zaista pribojavam šta će da bude zbog ovog odlaganja. Ne razumem šta znači odlaganje sa 1. na 3. Šta treba da se promeni u tim danima. Ono što se desilo nakon samih izbora je da je grupa koju ja pripadam, profesora doktora Branimira Nestorovića, dobila apsolutnu medijsku pažnju u najnegativnijoj mogućoj konotaciji. Dakle, nema ko se nije digao da nas napada. Prvo, da kažem, i ovi iz vlasti nisu nas odmah napadali, oni tek sad, da kažem, kreću malo jače, sa nekom željom da nas odmah usisaju i sebi prispa. Mislim, ne razumem zašto bi uopšte bilo ko od nas, ja sam to rekla i na samom početku, profesor Nestorović prvi, zašto bismo pričali o bilo kakvim koalicijama u tom kontekstu, kad svako od nas je mogao da ode na bilo koje mesto, bilo koje stranci, samo da je izrazio bilo kakav nagoveštaj, potpuno suludo, ići u nešto iz početka, izlagati se nekom rizikom, jer je politika u međuvremenu kod nas od jednog časnog poziva za opšte dobro postala jako nepopularna i to ću malo tokom emisije. Ja samo želim građane da malo više osvestim. Pa će, da kažem, to je jedan proces. Ovo mi se na neki način već dešavalo kada, baš sam i u vašim emisijama gostova i hvala vam na tome, oko problema u švajcarskim francima indeksiranih kredita. Dakle, ljudi jednostavno nisu znali šta se radilo, šta se desilo i prosto je bio taj neki narativ da smo mi hteli da prevarimo banke. Trebalo je jako puno vremena dok se to iznese u javnosti, dok javno shvati zapravo da su banke i tekako dobro znale šta će se desiti, da je to na neki način bilo vrlo plan koji je uspeo. Ovo je slično sada, ovo pokreti i stranke varaju građane. Sada će ista ta stvar, moj cilj isto to, znači da građanima na neki način, da oni sa jedne druge strane, iako sam ja sad narodni poslanik, ja i dalje ne mogu sebe da živim kao političara. Mislim, prosto, ne znam, ja sam duboko u ovom narodu, ja sam svaki dan u mnogim kontaktima i prosto u životu se apsolutno ništa nije promenilo i neće se promeniti, osim što sada mislim da mi je odgovornost malo veća i možda ako nekada i nisam nekad drugačije mišljenje, prosto imala vremena da ih slušam, sada želim da ih saslušam, jer samo na taj način čovek može da preispita i svoje stavove kada čuje drugačije. Prosto ako ste uvek u nekom istom krugu ljudi, vi možda izgubite predstavu sa realnošću, što mislim da se kod nas desilo. I ono što je tipično za naš sad prostor, mislim da su se ljudi zatvorili u male grupe. Znači, neko je u okviru svoje, na primjer, Twitter grupe, drugi u okviru svoje Facebook grupe, treći je, ne znam, na N1, četvrti je na Pinku, na Happy i tako dalje. Znači, stvorili su se male grupe ljudi, istomišljenika, gde apsolutno više nema komunikacije, a za to vreme sve što se dešava nema veze sa prosto nekom našom voljom kao građanina. Voleo bih sa vama da zaokružim priču od početka do kraja, dakle, od nastanka tog vašeg pokreta, da ne formalizujemo da je grupa građana, udruženje građana, pokret, stranka i tako dalje. Dakle, to je, što kaže i Pavić i Pavlović, to je jedna ideja koja se rodila i koja se sada razvija i koja je sada napadana sa različitih strana. Pa, ajde do kraja, ali to ćemo vrlo brzo apsolvirati. Samo me interesuje da li, ako su 2022. također dva odbornika iz POKS-a, a kasnije, mislim, jedan ili dva iz Zavetnika, također prešli na drugu stranu i tada je ta vlast bila sa delimičnim legitimitetom, odnosno jedna i druga strana su se dogovorili da vlast nema potpune legitimitet i da su neophodni izbori. Da li će to biti decembar ili mart, govorim decembar 23. mart 24. i zna se šta se nažalost izdogađalo. Kako će onda ova vlast koja na sličan način nastaje, dakle dva odbornika iz jedne grupe prelazi u većinu, Šapić opet ostaje gradonačelnik, zašto bi ta vlast onda bila legitimna i projektovala svoje bitisanje na čelu grada za 4 godine, zašto se opet ne dogovorimo svi? Ne govorimo samo o strankama, već jedan društveni dijalog, nego dogovorimo svi da bi za relaksaciju odnosa bilo najbolje ponovo staviti neki datum za ponovljene izbore. Sve van toga, po meni, je u domenu već nedozvoljnih radnji. Dakle, svi glasovi... Politička prostitucija. Tako je. Znači, da li je bilo ko bio sprečen, ako je želeo da glasa za koaliciju koja je bila oko Šapića okupljena, da li je bilo ko bio sprečen da glasa? Nije. Zašto nije glasao direktno? Znači, svako ko nije glasao za njih, nije na neki način podržao ono što su oni najavili kao dalje projekte u Beogradu. Nije podržao. I to, taj broj koji nije podržao, jeste većina. Problem jeste nastao što je, da kažem, u nekom... Moram iskreno, onako kako najviše sam ja to doživjela, mi jesmo izašli odmah posle izbora i profesor Nestorović je rekao nećemo uopšte pravimo koalicije. Prosto bi svima se stavilo do znanja da nema potrebe da nas ni svojataju, ni lepe etikete i tako dalje, ali osim što su se sa strane Srpske napredne stranke trudili da nas odmah frontalno ne napadaju, već sad, da kažem, neki malo drugačiji način i stil koji je možda manje vidljiv. Sa druge strane, i predstavnici, oni koji su bili Srbije protiv nasilja, su jako loše odreagovali. To ne da nije politički, nego to je, mogu reći, stvarno i sramotno. Ja sam zaista na tim medijima od N1, OVS i tako dalje odmah pročitala tu kako smo mi sad neki tamo otprilike reptili, vanzemaljci i to. To ne da nije korektno, nego je vrlo loša odluka. Mislim da su se, vidite, moramo sad da Mi glas iz naroda je osvojio, znači 5,% na izborima, ukupnom rezultatu. To nije nešto čega bi trebali svi toliko da se uploše, a ispalo je da je to jedna velika opasnost. Vi ste u fokusu upravo zato što ste tasna važni. I DSS je osvojio 5,nešto. Ali vidite o čemu se radi. Znači, naša je ideja bila vrlo jasna. Znači, mi smo još uvek mali, jesmo na Blitzkrieg smo tu došli, jer mogu da vam kažem, mislim da je to dobro što je bilo na Blitzkrieg, jer da smo imali više vremena, nama ne bi dozvolili da pređemo cenzus. Mi smo sad tu, u parlamentu, a mi ćemo polako u nastavku da vidimo ko je tu ozbiljen, a ko je neozbiljen. A šta će biti u Beogradu, pošto je to sada jedna arena gde se čini da je Vučić jedini prostor da opozicija zada udarac jeste to. I on ga sada izbegava ovim radnjama koje ste vi naveli da su to nečasne radnje ili nedozvoljene radnje. To su opozicijni glasovi, de facto. Apsolutno su opozicijni glasovi. Prosto ne znam šta će se desiti. Ja sam mislila da će danas već biti presečeno na prethodnoj sazvanoj sednici. I bi isto profesor Nestorović rekao, ne vidim ni zašto se sada odlaže. Mislim, prosto nećemo ići u koalicije, koliko puta treba reći. Ali obzirom da sad postoji 6 odbornika i mislim da se tu sad traži neki prostor, kao pa dobro neće Nestorović, pošto su Nestorović i Antonijević definitivno, što kaže, neka grupacija koja je tako ostala iza ovog pokreta, ali se tu pojavljuje upravo Jerković i Vesna Ilić, koji tvrde da su oni sad bili u nekoj koaliciji. Mislim, to prosto nije tačno. Sad nema nazad iz Srbije, nije bilo, on je prosto bio uporan, insistirao je, Branko Pavlović je onda njega predložio da bude tu, ispostavio se to jako loša odluka. Prosto, ja sam mu rekla, tebi je najbolje još neki marketing prodaju, prosto za prodaju imaš taj neki šarm i to za politiku, nemaš prvo strpljenje. On je odmah došao da ucenjuje, mislim, mnogo je glupo da nekog ucenjuješ. Sastanku gde je i došao do tog, da kažem, sukoba, malo je došao da ucenjuje sve nas. Mislim, to je potpuno suludo. Mislim, ako me ucenjuješ, tek onda ne može. Ovako možda možeš da mi daš neke argumente pa da razmislim, ali ako me ucenjuješ i da je moglo, sad ne može. Prosto, on je možda navikao na neku drugačiju političku klimu. To je prosto prošlo. Zato, kažem, veliki je u kratkom vremenskom periodu, a radi se možda o nekih ni 30 godina, mi smo došli od toga da javna funkcija, gde misliš, gde ostavljaš na neki način po strani svoj privatni posao, svoju porodicu na neki način zapostavljaš i hoćeš deo sebe da daš, da tvoje zajednice cijelo bude bolje, mi smo došli u situaciju da je to proglašeno najprejavijom mogućom delatnošću, a ispostavlja se da to i nije bez razloga. Naime, moje najveće iznenađenje kada sam krenula u sve ovo je bilo da je novac koji se provlači kroz te kampanje bezobrazno visokih iznosa. Vrlo brzo sam ja, da kažem, to počela da istražujem i po tim nekim analizama rezultata iz 2022. godine koje radi Transparentna Srbija, prošli izbori su koštali 15,6 miliona eura. Ja sam to htjela sad i da očitampam, nego nisam samo stigla. 15,8 miliona je potrošila Srpska napredna stranka, 1,3 miliona je potrošila, to je tad Đila se zvao Ujedinjen za pobedu, tako nešto. Dok su ove manje stranke, na primjer Dveri, Zavetnici, 600-700.000 eura, čak i dosta je bilo. Ja sam zaista, malo je falilo da padnem u nesvest čemu toliki novci i čemu služe. A šta se zapravo desilo? Desilo se da smo mi izgubili ton. Mi smo dobili samo sliku. Mi smo izgubili razgovor. Izgubili smo argumentaciju. I evo sad sam pogledala, ali kažem kratko je vreme bilo, prekjuče je objavljen ovaj izveštaj OEBS-a i to je njegovog strukovnog dela za izbore. Samo da kažem, zaista je kratko vreme bilo da pročitam detaljno, ali svakako hoću da pročitam detaljno, vezano za neke preporuke. Ne kažem da sam očekivala bolje, ali prosto to daleko je od toga što nama treba. Znači, u delu finansiranja oni predlažu da bude bez depozita. Zašto uopšte taj novac? Ja sam rekla, koji je javni servis, nešto što mi plaćamo cele godine kao građani, a jeste, izvolite, drugi program RTS-a, mesec dana pre izbora, najmanje, samo se može pričati po mene više, od 10 ujutru do 10 uveče. Sve je predizborni program. Da čujemo mi te programe, da vidimo mi te ljude, da čujemo sučeljavanje. Novac koji se ovde troši je apsurdan je razlog. Dakle, to su neki spotovi koji traju 200 eura jedna sekunda. To je zvanični novac. Inače, onaj novac koji ulazi, da kažemo, na crno kroz te partijske organizacije se ne registruje, a neki podaci kažu da je cifra mnogo veća koliko se za izbore troši. Moguće da kažem da su to neka nenovčane i donacije. Nisam stigla i taj deo da obradim, ali meni je sama ova činjenica bila zaista frapantna i onda sam videla kako smo mi prošli u toj predizbornoj kampanji. Dakle, mi smo imali nekih po 15 sekundi. Šta ozbiljan čovek može da kaže za 15 sekundi? Po meni ništa ozbiljno. Može da ima lepu sliku i ništa van toga, ali nije to politika i nije to nešto po čemu birači treba da se opredele. Birači treba da se opredele prema svojim stavovima, odnosno prema tome kako bi se neko ponašao da je vlast, šta bi radio. A da bi to moglo da se desi, mora da čuje šta bi taj neko radio. U konkretnom, mi od toga ne čujemo ništa. Znači, sav novac se troši na bilborde, na spotove, na reklame i tako dalje. Taj deo je bio, naravno, malo sporan i kod nas i mogu da kažem da je to bila možda prva linija rascepa. Ja sam neko koji je vrlo restriktivan isto kada je u pitanju bilo šta što mi nije transparentno. Dakle, ja zaista to ne dozvoljavam, a posebno ne dozvoljavam da budem uvučena u tako nešto i prvi put, ja sam taj preliminarni izveštaj podnela, prosto bio je kratak rok, nismo dovoljno obratili pažnje, bilo troškovi neke štamparije i onda je bilo troškovi zakupa, a sve ostalo treba da stane u taj konačni izveštaj. I onda je, da kažem, upravo ta druga struja koja je na neki način najistaknutiji član, mada tako ne deluje, ali ja tvrdim da jeste Dragan Stanojević, on je prosto hteo da eliminiše mene i Branka Lukića, koji smo jedini ovlašćena lica, da na neki način to kako će se novac dalje potrošiti bude van nas. Ali on osnovnu stvar nije razumeo da samo mi možemo da ugovorimo usluge. Niko van nas. Taj konačni izveštaj kada je izašao, ja još nisam vidjela te detalje, čekam da dobijem i dokumentaciju da sve proanaliziramo, ali jednostavno radi se o tome da, znači, sad se pojavilo primjer nekih 60.000 eura. Mislim, i to je 10. deo od onoga koliko se potroši. Ja mislim da ću mi biti prva politička formacija koja neće potrošiti pola miliona eura koja može. To se prosto do sad nije desilo u političkom životu i meni je to bila jedna zaista... Nije mi bilo samo saznanje da toliko novca se troši. Meni je bilo još gore da niko to nije rekao u javnom prostoru. Da ja to prvi put saznajem onda kada se ponovo upoznajem sa političkim procesom. Pola miliona evra je minimalna suma koju jedna organizacija u predizbornoj kampanji potroši. Da. A da kažem, kod nas je to na 60.000, a i ti 60.000 će se pregledati, jer ja zaista ne znam šta je Dragan Stanojević, kada je nas eliminisao, hteo da naručuje, da li su te usluge stvarno izvršene ili nisu. Tako da možda neće biti ni 60. Prosto će se jednostavno te stvari morati staviti crno na belo. Znači, ja razumem, treba, na primjer, da se ima tribina, treba... Ja sam za živu reč. Ako se troši na nešto novac, on treba da se troši na upoznavanje sa ljudima, na živu reč. Ako ti hoćeš da predstavljaš nekog u tom parlamentu, pa ti moraš da znaš šta taj narod hoće, šta misli i da li uopšte si ti na neki način kadar to da radiš. A kod nas se prosto politička scena podela na neki način u dva bloka i sad je ispostavilo, malte ne, ja sam doživjela kao jednog kolegu koga sam znam godinama, i ja sam ga baš pozvao da ga pitam neko tehničko pitanje povodom beogradskih izbora, jer me je već interesovalo, a prosto bio je jedan statut grada Beograda, pa jedna dopuna, pa drugo, pa treće i nisam pronašao pročišćen tekst i samo sam htjela da ga pitam šta on misli oko neke tehnike, jedno ili drugo, neko najnormalnije kolegijalno pitanje. On je meni prvu stvar koju mi je rekao, samo da znaš, mi vas ne gledamo kao opoziciju. To je za mene bilo vrlo neprijatno iznenađenje. Uostalom, ko si ti da ti ceniš koji jeste opozicija, ako nije? I drugo, šta si ti do sada za svoj politički aranžman, koji traje sigurno 10 godina, ikada uradio za ovaj narod? Ikada. Pravimo pauzu, idemo na prvi blok reklama, a onda drugi deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Dobrodošli natrag u studio KTV televizije, emisija Bez ustručavanja. Jelena Pavlović, moja večerašnja gošća, advokat i narodna poslanica ili narodni poslanik? Narodni poslanik. Nećemo biti rodno senzitivni, ali dobro. O tome ćemo, imamo naših političkih razlika i imamo vremena da raspravljamo. Ali hajmo iz vaše vizure, pošto ja vas smatram i u jednoj emisiji, možete pratiti, možda niste rekli, sam rekao o vama da ste najbistri i najelokventniji u celoj toj grupaciji. Hvala vam, nisam nije. Nešto se znamo ovako. Za Branka Pavlovića sam rekao da ima najveći politički talenat od svih onih igrača koji su tu postavljeni i jednostavno iskustvo njegovo 30-godišnje, a vas zaista mislim da ste tamo najbistriji i najelokventniji. I onda vas, pošto ste po sili prilika u drugom nekom redu, dakle vi niste u prvih 7 samuraja ili 7 sekretara Skoja ili 7 veličanstvenika, kako god Marić vas nazivao sada, ali niste u prvih 7 osnivača, baš iz vaše vizure, žene koja je dobila mandat, žena koja se profiliše da je tematski narodni poslanik, da nije političar opšte prakse. Kako na vas utiče ovaj rascep koji se desio, ova fisija postizborna, veoma nagla, na za sada 3 dela? Šta su glavni uzroci i šta će biti posljedice? Ajmo uzroci. Na mene odlično utiče, jer je bolje ako nešto ne ide u dobrom smeru, odmah to raskričiti. Mnogo je bolje nego, ja ne podnosim zaista bilo kakve namere koje nisu jasne i neke skrivene motive. Dakle, budimo jasni, budimo otvoreni. Meni ljudi kažu ti nisi za politiku. Ne. Ja želim da se vrati neka drugačija slika. Želim da prosto, ja sam samo možda malo bila hrabrija od ostalih, jer ljudi jednostavno ne žele da kroče u nešto što se smatra već dovoljno prljavim i jazbinim i da tu se neke stvari postave, ne bi li se malo odčepio i narod napravio kontakt sa onim što treba da bude. Tako da ja na sve gledam kao na proces. Nisam uopšte nestrpljiva. Posebno mi nije stalo da budem bilo kakva značajna figura. I ono što sam ja do sada u svom životu i karijeri uradila, verujte, meni je sasvim dovoljno da sasvim lepo sa svojim kolegama u sudu i tako dalje. Nemam uopšte potrebu da nešto više pravim od toga. Ali motivi, da kažem, za raskid su bili vizija kako dalje. Branko Pavlović, koga ja naravno cenim i koji jeste mene pozvao, a da se vratim i korak unazad, ja sam možda godinu dana pre toga krenula malo da ljude koje ne znam možda lično upoznajem, pa sam tako došla u komunikaciju sa Brankom Pavlovićem. Moja vizija je bila da na neki način veliki broj ljudi koji ja poznajem, koje smatram kvalitetnim, počnemo povezivati i da na neki način uradimo ono što smo radili kao udruženje. Znači, samo stručni rad, argumentovani, koji će u nekom procesu dati rezultate. I tako sam ja zapravo i obavila taj prvi razgovor sa Brankom Pavlovićem i on je meni rekao, pa mi smo tako nešto već počeli. Ja sam rekla, dobro, odlično, koliko vas ima 7? Ja sam rekla, ok, mislite to malo? Ne, to biće dobro, okej. Međutim, nisu se neke mnogo velike stvari desile u tih 7 meseci koliko su oni pre toga radili. I Branko Pavlović je prosto, to je bilo jasno, želeo da formira političku stranku na bazi argumentacije da se ne mogu kontrolisati proces izbora na lokalu ukoliko nema političke stranke i ukoliko se na neki način ne kontroliše to ko bi koristio logo Mi glas iz naroda. Ali u celoj toj, ni sama politička stranka kao politička stranka možda ne bi bila problem, ali problem je što je odmah se išlo na neko, ne na izbor, ne na razgovor, nego na neko zakucavanje, tako mogu da kažem, da bi 7 njih bili neprikosnoveni i da sutra da dođe Novak Đoković prosto ne bi se ništa pitao, je li tako? Posebno bih želeo da istaknem da nisam ja neko ko smatra da sam ja sad trebao tu da budem, ali neko ko je možda, koga bi ja preporučila, zašto da ne? Ako smatram da je neko za ekonomiju daleko bolji nego, na primjer, Dragan Stanojević, naravno da mislim, ako ćemo već da pravimo nešto što je meritokratija i što su ličnosti po temama, onda je besmisleno, jer ljudi jednostavno koji drže do sebe, koji imaju nešto svoje, neće da prihvate da dođu u takve vrste političkih stranaka i onda bi se, po mom ličnom uverenju, ja bih volila da nisam u pravu, želim se u sreću, formirala samo jedna nova partija od 3%, što je po meni potpuno gubljenje energije, možda finansijski i tekako isplatljivo, ali po mom mišljenju za ono što treba da bude ideja, a to je okupljanje na temama i rad na temama kao procesu, dakle nikako na ljudima, jer kažete, vi danas možete bez greške malte ne da kažete ko je gde bio ili negde otišao, ali skoro da teško možete da kažete za šta se taj čovjek zalagao. E, to je problem. Ne vidite li problem u sledećem, pošto ljudi već otprilike shvataju šta je ono što im se nudi kao razlog rascepa? Dakle, to je organizacijono-kadrovski problem. Ja moram samo da završim. A profesor Nestorović, koji jeste neko ko je prešao cenzus, to, mislim, je moj utisak. Ja sam ga prvi put lično upoznala za ovih par meseci i moram da vam kažem, vrlo sam iznenađena koliko ljudi, koliko on ima podršku u narodu, u običnom narodu. Kada vi u realnom životu izlečite veliki broj dece, ti roditelji su neko ko prosto je do kraja života na neki način zahvalan i zaista ja sam bila, to je bilo više nego što sam ja očekivala, mislim da je on taj koji je jedini mogao da pređe cenzus u potpuno zatvorenim medijima i potpuno na neki način polarisanim, tako da nema mesta za bilo kakve treće opcije. I sada se prosto pokušava provući da je on hteo tu da bude predsjednik. Mislim, on zaista nije čovek ni trunku da je sujeta, niti on uopšte u tom, nego on samo nije želeo da bude preglasavan u vezi svega, jer su počeli po svim gradovima da se formiraju strukture koje je isključivo formirao Branko Pavlović i Dragan Stanojević i na neki način čak i u nekim gradovima da su postavili. Na svoju ruku ili sa znanjem? Na svoju ruku. I to je bilo, da kažem, neki način glavni razlog. I na to se isto dodao ovaj finansijski razlog gde smo svi trebali da budemo isključeni. Moja teza je da je vaš, pored, kažemo, harizme koju ima profesor Nestorović, o njemu sam pričao onoliko, da je opet formula vašeg uspeha zapravo bila jedna pojava gdje ste vi protiv sistema, protiv kalupa, protiv obrazaca, dakle niste stranka, niste konvencionalna formacija gdje će ljudi reći aha, ovi ljudi su, ovi ljudi jure funkcije, ovi ljudi jure mandate, imunitete, skupštinski restoran i tako dalje. Dakle, nastupili ste kao potpuno jedna anti-establishment priča, ali i protiv vlasti i protiv opozicije. Drugačiji ste bili i od opozicije ove konvencionalne i od vlasti. I sada ako ste, kada ste već zagazali u to blato i shvatili da vam je za dalju borbu ipak potrebna neka vrsta formacije, da li ćete time odbiti neke ljude ili pridobiti još više glasova? To je jedno pitanje koje je, mislim, logično. Da, tako je. Vidite, uopšte nije sporno ni da to izraste ako bude potrebno za dalje funkcioniše u političku stranku. Ali, da bi se to desilo, onda na toj nekoj izbornoj skupštini stvarno treba da se izabere ko će biti ljudi koji će biti predsjedništvo, ko će biti glavni odbor i tako dalje. Ovo što je Branko Pavlović pravi u statutu, koji ja nikada nisam videla, je po onome što sam čula nešto gde 5 godina, to sam čula od profesora Nestorovića, da je 5 godina niko od njih ne bi mogao da bude smenjen, osim ako ne umre ili ako 6 ljudi ne glasa za izbacivanje, što je, prosto ne znam da li bi tako nešto ministarstvo odobrilo da se registruje kao politička stranka. To je pitanje koliko, jer vi krećete od nekog nedemokratskog principa, a borite se s demokratijom. To je potpuno po meni... Sad vas pitam kao pravnika, pošto ja nisam, da li je ovaj liberalno-demokratski sistem toliko liberalan da jednu nedemokratsku organizaciju može da prizna kao nedemokratsku. Eto, nećemo da budemo organizacija 1 glas, 1 član, nego jednostavno ako želiš, to je dobrovoljno da li ćeš se učlaniti u tu stranku ili ne. Kažem, ne znam uopšte, zaista mi je teško da pričam o nečemu što nisam vidjela, a to je taj statut, ali po onome što sam čula, ne znam kako uopšte su mislili da tako nešto prođe u ministarstvu, želim im su sreću, ali moram da se nadovežem na to kad ste rekli na samom početku, ja nisam bila u tih 7, to je tačno, ne bih verovatno i dalje bi se razmišljala da li uopšte da uđem u politiku, jer ja nisam želela da se priključim kroz ono što je već postojalo. I sad mogu da potvrdim da je to bilo jedino ispravno i u toj grupi građana od 10 ljudi koji su izašli na izbore, jer je grupa građana izašla na izbore, ja sam bila sa, odnosno kolega Branko Lukić i ja smo bili zakonski zastupnici toga. Znači, za sva ta izborna mesta smo mi morali da damo ovlašćenje, a gospodin Nestorović je bio i ovlašćeno lice za financije. Uz to, Branko Pavlović je prvo predlagao da ja budem lice za financije. Ja sam rekao, molim te, izvini, ja stvarno sa parama ne volim da radim. Ja ne volim sa mojim parama da radim, prosto nisam. Ja bi najređe pare ukinula kada bi moglo. Nisam za financije, ne želim da radim s parama, a nikako ne tuđim, znači ni sa svojima kamoli tuđim. I onda smo, pošto smo imali, da kažem, više tehničkih greški koje su bile pravopisne u tom sporazumu, ponovili overu tog sporazuma i onda su stavili profesora Nestorovića. Na šta je i on rekao, ja neću da budem uopšte odgovorno lice za pare. Ljudi se inače biju da budu gde su novci. Mi smo hteli da se posvađamo jer niko neće da radi sa novcem, ali na sreću sad se ispostavilo da je to možda i dobro što je otišlo u tom smeru. Jednostavno, i sad vi želite da, ja sam čak i to rekla Branku Pavloviću, prvi put kada je došlo do nekog nesporazuma, gde sam ja izbačena sa grupa, gde me je baš Dragan Stanojević izbacio, jer je on je napravio svoje privatne stranice. Svaki kanal informacija, znači od web sajta do Telegram kanala i tako dalje, su bili sve njegove privatne stranice. Ja sam to skrenula pažnju Branku Pavloviću da to tako se ne radi. Prosto moraš da imaš najmanje 2 lica, jer uvek može nekom nešto da se desi ili da se posuđe ili bilo šta u krajnjem, ali znači ne može jedno lice, mora više i sasvim sam dovoljno skrenula pažnje Branku Pavloviću zašto mislim da Dragan Stanojević je neko ko je ipak upitan da li on treba da se ima taj značaj. Šta su vam bili glavni argumenti, zašto? Pa moj glavni argument je bio zato što sam na neki način shvatila da on želi da mešetari na neki način, mogu da kažem, oko tih računa i novaca koji bi trebali iz budžeta da se dobiju. Zbog čega je uopšte on, to je baš bilo na toj našoj Telegram grupi gde je on neka komunikacija, bila sam se prvi put tada i umešala, gde je on meni onako vrlo na jedan, mogu da kažem, drzak i bezobrazan način rekao ti treba da slušaš kao šta ćemo mi odlučiti u smislu da sprovodiš. Ja sam tu razmišljala da li odmah da stavim do znanja ili kasnije, ali rekao bolje odmah. Ja stvarno volim stvari odmah da bude jasno čemu se tu radi. Ja sam nekako vidi, sa mnom se može pričati na sve što je u okviru zakona i regulative, a taj zakon koji se bavi o sprečavanju Agencije za sprečavanje korupcije i zakon o finansiranju političkih aktivnosti je vrlo rigidan zakon i sve može da bude prekršaj i ja sam samo insistirao da apsolutno svaki dinar bude transparentan, a on je na neki način meni stavio do znanja da ja ne treba da se mešam u to i da će se on preuzeti oko toga brigu, na što sam ja naravno odgovorila, a sve što nije u tome, ne postoji odluka da se sa mnom može pričati. Prosto ne postoji. Ne želim da u bilo čemu učestvujem što smatram da može da bude sporno. Prosto ne želim. ali epilog je bio da je on mene izbacio i eliminisao. Naravno, pre toga me malo više napao. Sve se to dešava pre izbora, je li tako? Sve se dešava pre izbora, ne, posle izbora. A dalje, koji su šumovi bili pre izbora gde se moglo naslutiti da će se desiti ova eksplozija ili implozija? Pa bili su šumovi malo isto vezano za to ko će da bude koji na listi. Ja se u to uopšte nisam mešala. Nijednog od svojih prijatelja nisam stavila na listu. Da, vi imate prednost zato što ste žena, vi ste morali da budete u vrhu. Da, ali ja sam Branko Pavloviću rekla, Branko, ako je bilo pitanje da ste nas zvali što smo žene, mogli se zvati svoje žene. Ja nisam žena za to. Sa mnom može da se razgovara, sa mnom može da se dogovara, sa mnom može da me neko ubedi ako ima jače argumente da nisam u pravu. Ali ja nisam klimač glave, ja nisam potpisivač, ja nisam ništa od toga. Mislim, elementarne stvari ste trebali o meni znati ako ste me zvali. Tako da mislim da je tad već došlo do prvih šumova, tad je bilo to i sa Jerkovićem. I na neki način ja nisam iznenađena. Ja sam vidjela malu tendenciju različitog pogleda između Branka i Nestorovića i na neki način moj lični doživljaj je bio da Branko prosto nikada ne bi bio sa Nestorovićem, da ne misli da je on čovjek koji će da pređe cenzus. Mislite da se okoristio njega? Pa ja mislim. Ja mislim da jeste. Ali vas iznenadio Siniša Ljepojević koji je otišao na tu stranu? Siniša Ljepojević me iznenadio u samoj predizbornoj kampanji kada jedan dan nije došao da bude deo kampanje. Je to objasnio? Pa objasnio da ima nekih svojih obaveza. On je čovjek u penziji, živi u Londonu i meni se to iskreno da budem nije svidjelo, a to se nije svidjelo ni Nestoroviću. Nestorović nije u penziji? Jest, jest. I bio je i nema grada gde nije išao, gde god su ga zvali, koliko god je fizički mogao da stigne. Postoji neka dodatna argumentacija, to što je on u penziji, Nestorović je u penziji, mislim, prosek godina prvih sedmorice je nekih 70. Ustoji je vrlo aktivan sa tom ordinacijom svojom, dakle on ima pozive, po 6 meseci se neka čeka kod njega, koliko sam shvatila, na zakazivanje, znači realan razlog da bude angažovan u svojoj ordinaciji i da nekoga izleči. Meni se to nije svidjelo Siniši Ljepović, ali mi smo odrasli ljudi, ja se u to neću mešati. Celu kampanju proveo u Londonu. On je otišao 3 dana pred raspisivanje izbora i vratio se nakon što su izbori završeni. I dočekao ga je poslanički mandat. Dočekao je poslanički mandat, da, da. Ali ono što se desilo, ja sam tad na neki način već stekla utisak da će tu biti problema, zato što sam videla da prosto mi se nije svidjelo da vidim da postoje 2 struje, i da su ono, baš jedna ide od strane Branka Pavlovića, druga ide od strane Nestorovića i baš na tom sastanku je malo došli do onako povišenih tonova, ne specijalno, ali ja sam bila jedina tu među njih 10 prisutna i ja sam stvarno onako, iako sam bila jedino žensko i to skoro sam lupila šakom stoji, rekla sam, znate šta ljudi, hajde da idemo onda kući, da tamo ne maltretiramo neke ljude, nekih 10-11 hiljada ljudi ili ko zna koliko da dolaze, da overavaju potpise, ako ne vidimo da postoji neki viši cilj da svako svoju sujetu spusti. Jer ja sam imala zaista to neko iskustvo iz ove moje priče sa CHF-om, gde smo mi vrlo brzo svačije sujete suzbili i radili smo kao tim na nekom cilju. I to po meni jedino daje rezultate. Znači, nema vučem ja na moju stranu, vučeš ti na tvoju i tako dalje, ali suština je u tom i ono zbog čega je meni na neki način drago da se na startu onda podelimo, je što način na koji Branko Pavlović vidi formiranje političke stranke i njen rad nije nešto što meni daje bilo kakvu nadu da to ide za nekim velikim ciljem. Ja sam to Branko i rekla mjesec dana ranije. Branko, ja bih bila najsrećnija osoba na svetu kada biste vas 7 mogli da promijenite bilo šta. Znači ne kažem sve, nego kažem bilo šta. Ali kao neko koji je bio u jednom procesu, od nas 20 stalno aktivnih, svakodnevno po 10-15 mailova, mi smo stalno pisali zahteve, provodili tekstove, išli, znači naš život sa CHF-om je bio izuzetno stresan i naporan 4,5 godine, plus par hiljada ljudi preko mreža. Nama je 4,5 godine trebalo da ostvarimo neki cilj. 4,5 godine. A vi skoro da nemate temu u državi na kojoj ne treba da se radi. Po meni je nemoguće da uradi 7 ljudi. I ako ti ne ideš za tim, da priključuješ ljude koji možda žele da se politički aktiviraju, možda ne žele, možda samo kao stručnjaci žele da daju neko svoje mišljenje, neko svoje rešenje, onda jednostavno to po meni nema nikakvu budućnost. Ja ne želim trošiti energiju na takve stvari koje u startu mislim da su besmislene. I upravo je to jedna isto velika tema, baš ste vi pomenuli skupštinski restoran. Vidite, prvi dan smo svratili tu da popijemo kafu i tu jesu cene dosta niže. I mi smo stalno čuli skupštinski restoran, ali nismo čuli u javnom prostoru koliko novaca se dobija za jednog poslanika u Skupštini Republike Srbije. A to je velika tema. E da, naravno, novcu ćemo se vratiti, pošto ste I onda ispade da se sve svelo na novac. Sve se svelo na novac. Što je stvarno nema veze sa politikom. Da, ali kako stvari stoje, dakle, 7 poslanika je otišlo sa vama, 6 poslanika... Ne, 7 sa njima, znači njih 5 jeste, njih 5, Ana Ivanović i Ana Kostić. S tim što, da kažem, meni isto se to posle malo kad sam analizirala nije svidjelo. Ana Ivanović i Ana Kostić su fine. Ana Ivanović je dosta... Ona je, da kažem, nekada davno možda bila u DSS-u, ali nisam stekla utisak da je nešto mnogo politički aktivna. Ona je više operativno dosta posla radila vezano za skupljanje potpise. Ana Kostić je mlađa koleginica pravnica koja radi u nekoj kompaniji, ali isto nisam stekla utisak da ima baš neke pretjerano političke ciljeve. Na kraju se ispostavi da je to samo bilo na Brankovu predlog, da on na neki način obezbedi svoje ljude tu. Možda čak je mislio da ću ja biti na njegovoj strani, ali ja uvek moram da razmišljam u skladu sa onim što su meni argumenti. Dakle, meni to svrstavanje je besmisleno po tome da me neko pozvao pa sad moram budem tu. Ne, ja mislim da je istina i pravda na drugoj strani i bit ću tu. I to je po meni sasvim korektno i otvoreno. Tako da, sama činjenica da li 5 ljudi je potrebno za formiranje poslaničke grupe, to imamo jedni i drugi. I sad ja vidim, tu ima jako puno botovskih komentara, kaže bacili smo glas. Ne, niste bacili glas, umjesto jedne poslaničke grupe dobit ćete 2 kvalitetne poslaničke grupe sa svojim vremenom i tako dalje. To ne bi bilo bacanje glasova da obe grupe zauzmu neutralan stav između sebe, da se ne napadaju, nego da izaberu temu i da guraju napred. Očigledno je. Sada ću vam dati sljedeću situaciju. Gospodin Nestorović je često na Happy-u, gde još ide na K1, ide na podcaste razne. Ova druga strana, evo ga, Branko Pavlović je na Kuriru, također vam je Dragan Stanojević na Informeru, ponekad se pojave i na Happy-u, dakle, zauzimaju se frontovske pozicije da se te dve grupe prikažu kao smrtni neprijatelji. Pa ja mislim da... Vlast trlja ruke, ostatak opozicije također gledaju u čudu šta se dešava, a vi umjesto da rastete, jer profesor Nestorović je rekao, sad ne znam na koja istraživanja se poziva, da ste vi nekoliko nedelja posle izbora bili na 14%. Mi smo sigurno dobro pokradeni na izborima. Sigurno smo dobro pokradeni. Vi ste jedina, zato kažem da ste najbistriji i najelokventniji. Vi ste, kada je Nova S počela da proziva na prvoj konferenciji za štampu, dok se još niste razjedinili, vi ste lepo rekli, izborna krađa nije samo na izbornom danu. Izborna krađa počinje raspisivanjem izbora i mnogo ranije. To je, mislim, suština. To je suština. Znate šta, mi politički uticaj još nemamo, ni jedna ni druga struja, mogu da kažem. Naša politička moć trenutno je mala, ali je ideja opasna. Ideja je jako opasna. Oni se plaše potencijala. Tako je, plaše se potencijala. Potencijal će apsolutno biti. Meni se desilo čak da me mnogo ljudi zvalo i nikada nisam imala veću podršku nego posle izbora. Problem je naravno bio i pre izbora. Ljudi uopšte nisu znali da sam ja na listi. Ja nisam imala 1 sekund, na primjer. Nisam ga ni tražila, iskreno nisam ni stizala, ali da sam imala, sigurno bi privukla još neki broj ljudi koji znaju ko sam ja i koji su moji ciljevi. Prvenstveno mislim na ljude koji su imali kredite i prvenstveno mislim na kolege advokate koji također vrlo dobro znaju ko sam ja i koji su moji ciljevi. Jer prosto ja sam ostvarila neke svoje privatne lične ciljeve, živim prosječno i normalno i po meni je svako ko teži nekom pretjeranom materijalnom bogatstvu, ja njega doživljavam kao menom prostak, prosto, ja ne razumem to, prosto sam drugačije vaspitana. Moje dece su porasle, sad su u nekim godinama da su prilično samostalni, ja i suprugu isto smo dobro organizovani, nema više ni problema sa tim kreditima i stalni strah koga će da isele i prosto je ovo možda neki prvi period bio kad sam rekla, okej, ajte sad malo da zavnemo rukave da vidimo malo šta se dešava na ovom polju. Ali ideja jeste opasna, zaista. Ideja je da ljudi shvate da ona zamka u koju smo upali, a to je politika prljava stvari, klonite se nje, je loša po nas. I imala je za posledicu da se mi svi, nas su tako vaspitavali, pusti budalu, i jednostavno jako puno ljudi koji su danas u vlasti, ne znam da li bi dobili 200 glasova na bilo kojim izborima, a odlučuju o našim životima, o našim temama i tako dalje. Tako da, ja imam samo jednu političku ideju, a to je da ohrabrim ovaj narod, da vrati uzde kod sebe, i da se počne baviti svojim javnim životom od svog radnog mesta do dalje. Previše je ljudi koji su kao nešto bojažljivi, šta će im se desiti. Mislim, meni je to zaista neshvatljivo. Pa se neka što nas bude više, pa ne mogu nas sve pobiti. Prosto je nemoguće da nas sve pobije i zašto bi nas ubili, mislim. Ali ovo jeste čin diskreditacije, ja sam to primetila, ali se ne bojim, zaista, jer ja znam da je to proces. I čak i to, što mi se nije svidjela ta diskreditacija vezano za profesora Nestorovića, koga najviše napadaju oni koji za sebe ne znam kome su u životu pomogli. Zaista ne znam kome su u životu pomogli. Ja sam rekao, ok, čekam vas u Skupštini, na temama vas čekam. Pa ćemo onda da vidimo ko je ozbiljan, ko je neozbiljan. I ko je zaista u Skupštini. Tako da, to je jedan proces koji neće biti preterano lak, ali ja prvo neću da odustanem. Prosto da kažem, a posebno sad kad su počele stvari da mi se otvaraju i kada vrlo jasnije vidim iznutra čemu to, mi smo po uređenju republika, znači nama je parlament najvažniji organ u državi. Parlament je taj koji čak treba i predsjednika da smeni. Prvi dan, kada je bio konstituisanje Skupštine, ja sam imala već neke, da kažem, svoje lične zaključke da je stvar mnogo dogovorena. U tom momentu meni je sve bilo potpuno jasno. Znači, prvi ustao Miloš Jovanović sa transparentima, izdaje neće proći. Dobro, super. Je li ima nešto iza toga? Je li ima neki zahtev? Je li ima nešto da se sutra vanredna sednica sakupi? Ne, nema ništa. Ima samo transparent. Onda ustaje grupa cijela sa leve strane, Marinika Tepić, da kažem, cijela ta Srbija protiv nasilja i to, pištanje i transparenti, dobro, i onda ustaje ta Vučićeva grupacija, isto transparenti i to. Na njihovim transparentima kažete, krađa. Tako, apsolutno, ali apsolutno sve nekako kao deo jedne iste scene. I onda kažem, čekajte ljudi, ako parlament nije mesto, znači, ja bih sve razumela, da je sutradan, da je istog momenta bio neki zahtev. Ja posebno nisam protiv toga da ljudi izraze svoj protest. I ja ću vas da podsjetim, dok smo se mi borili za egzistenciju, mi smo u tom trećem protestu blokirali izlazak iz Vrhovnog kasacionog suda, najvišeg suda. Iskakali su kroz prozor. Recite mi samo ko je nešto drastičnije uradio u ovoj državi. Prema tome, sigurno ne mogu biti ja neko ko će da kaže nemojte pištati to. Ne, slobodno. Ali moraš da imaš zahtev. Moraš da imaš zahtev. I tad je mogo da ima zahtev. Već sutradan, znači da se konstituišemo sutradan. Nema veze. Preispitivanje rezultata izbora, izborni uslovi, neregularnosti i to. Znači moraš da imaš zahtev. Jer ako ti uradiš sve da obesmisliš parlament, izvini, gde ti tačno prebacuješ centar odlučivanja? I ko treba da odlučuje? Na ulicu. Ali, verujte, ulica je više kontrolisana. Ja sam to sigurna. Ulica je više kontrolisana nego institucije. Hajmo ovdje da stanemo. Idemo u treći deo upravo sa ovim pitanjem. Izborna krađa, ulica, OEBS, odnosi u opoziciji. Glavno pitanje je koja je zapravo opozicija. Ostanite sa nama. Bez ustručavanja. Dobrodošli natrag u studio KTV televizije. Emisija Bez ustručavanja. Jelena Pavlović, advokat i narodni poslanik, moja večerašnja gošća. Da vam objasnim šta gledate. Vi znate moj stav i prema profesoru Nestoroviću i prema Mi glas iz naroda i prema svim tim idejama koja se promovišu. Ja sam na ovoj drugoj strani govorio i protiv toga, ali dovoljno sam liberalan i slobodan da se o ovom fenomenu i o ovoj političkoj realnosti govori u mojoj emisiji. Draga moja gošća Jelena Pavlović, a i svi ostali su pozvani da dođu u ovaj studiju i da sednu preko puta mene. To je zapravo parlamentarizam, to je zapravo republikanizam, pluralizam i tako dalje. Razgovarajmo i argumentom. Ja ne napadam ličnost ni profesora, ni Branka Pavlovića, ni Ljepojevića. Ja mogu da izazivam ideje i njihove stavove. Ja mislim da je to logično i racionalno. Dakle, kao što sam rekao, zahtev je bio DSS-a, koji je također prešao cenzus i također su će biti vaše kolege u parlamentu. Izdaja neće proći, prodali ste ili izdali ste Kosovo. Dakle, kako se vi odnosite prema zahtevu da se odbije Scholz-Macronom, francusko-nemački ili evropski plan o Kosovo i Metohiji? A druga strana je imala transparente, krađa neće proći, izbori su pokradeni. Dakle, kakav je vaš odnos prema tome da izbore treba poništiti, da se u to treba uključiti Međunarodna komisija, da evo imamo ovaj ODIHR-ov izveštaj kao stručno telo OEBS-a, različito ga tumači i vlast i opozicija. Dakle, ajmo dve teme, birajte koju ćete prvo, ili krađe ili Kosovo, imamo dva dela. Redom ću samo za, prvo ste pitali za kim, tu ću par reći. Mi imamo od 2012. godine vladu koja otvoreno jedno priča, drugo radi. Znači, na delu je neka nacionalna retorika, a u praksi je sve suprotno tome. Prema tome, mi realno imamo našeg stanovništvo koje živi na Kosovo i Metohiji. Pre neki dan su imali isto jednu tribinu koju sam ja poslušala, koja je bila odlična. Oni ljudi imaju egzistencijalne probleme. Naši građani za prvi vikend odu na Zlatibor svi, a mogli bi samo da odu popiju kafu dole. Prosto to je naš narod koji vrlo ima realne i velike probleme, koji na neki način ima srpsku listu koja je uzurpirala sve i trudi se da njih predstavlja, isto kao što mi ovdje imamo Srpsku naprednu stranku koja se trudi da predstavlja naš narod, a sve što se radi, cijela politika prvenstveno, znači od nacionalnih interesa do ekonomskih interesa, koji su možda sad isto u velikom fokusu, a posebno ove teme koje se tiču nekog završetka okupacije sa otvaranjem nekih rudnika koji nesporno nisu u interesu našeg naroda. Već smo to vidjeli i sa Borom i sa dosadašnjim, da kažem, otvaranjima, šta se dešava i šta se svakog dana dešava. Znači, i ove dve frakcije što su napravljene, nikakve dileme nemaju po pitanju Kosova i Metohije. Dakle, to je tema koja je otišla u pogrešnom smeru od samih briselskih sporazuma. Dakle, mi na neki način otvoreno smatramo da je Aleksandar Vučić i doveden da kao neko ko priča o patriotizmu sprovede sve ono što prethodna vlast nije mogla. Prosto, to je naš i to je jedna tema bukvalno za celu emisiju, ali zajednički zaključak mislim da nema niko ko to može da ospori i vi jednostavno kada vidite sled događaja, zato kažem, prosto sve se pretvara u marketing, u PR i u inverziju govora i u jednu laž. Znači vi pričate o jednom, radite drugo. I sada sutra kada Aleksandar Vučić dođe da objasni svoju politiku prema Kosovu i Metohiji pred ovim sazivom, vi se ponašate kako? Šta ga pitate, šta mu kažete i šta, ko su vam partneri? Vraćanje na rezoluciju 1244 i svako ko od građana Republike Srbije smatra zašto je bitno da znamo gde su nam granice i da na neki način u okviru naših granica imamo naše građane i ono ko možda, koji pripadnike nacionalne manjine i tako dalje. Znači, ja ništa njih ne odvajam, niti postoji. Znači, ja ću vam kao pravnik reći, ne postoji realan razlog za secesiju koja se desila 2008. godine, a da ne ulazim u sam proces da nije bilo čak ni referenduma. To je isto neka njihova nelegalna izabrana vlada proglasa. Dakle, mi smo došli u poziciju da kada više nemaš međunarodno pravo koje te podržava, izmišljaš neka pravila. To se dešava sa Kosovom i Metohijom. Ono što treba uraditi tu je vratiti to na teren međunarodnog prava, koje kaže i uslove kada se neko može ili ne može ocepiti, a to svakako nije način na koji je 2008. godine Kosovo ocepljeno. Kosovo je, osim što je dole veliki deo naše kulturne baštine i naš narod, jedno isto jedan prostor sa velikim rudnim bogatstvima. To je ono što ljudi zaboravljaju. Zaboravljaju ulogu Vesli Clarka, koji se odjednom pojavio tu kao vlasnik rudnika i tako dalje. Zaboravljaju Gazivode. Ljudi su sad u šoku kolike su dobili račune za struju sa navodnim hakovanjem, koje je isto mislim da se nije desilo, nego da je na neki način namerno blokirano da se uradi jedan šok ljudima koji ne mogu ni da prijave, osim ako 5 sati ne čekaju u redu ispred DDB-a. Znači nije radio ni jedan sistem, čak ni za prijavu reklamacija, a dali smo Gazivode ne znam kome, ne znam čemu. Znači prosto cijela politika koja se vodi vezano za deo naše teritorije koja je Kosovo i Metohija je bila izuzetno pogrešna. Šta znači usmeno prihvatanje Ohridskog sporazuma? To je izmišljeno sad međunarodno pravilo. Dakle, sve što se tiče Kosova i Metohije nikada nije prošlo kroz državne institucije. Postoji pravilo u međunarodnom pravu, a to je kada doneseš neki akt ili neku konvenciju, to mora da prođe tvoju unutrašnju verifikaciju, znači da se predloži ratifikacija nekog sporazuma, neke konvencije i da prođe skupštinsku proceduru. Ništa od toga se nikada nije desilo u procesu od ovih 10 godina. A nije se desilo upravo zato da bi se održavala neka lažna slika borbe za nacionalne interese, a zapravo suštinski na terenu se dešava sve suprotno. Što znači, tu imam par pitanja, što znači da nijedan sporazum potpisao ga Ivica Dačić ili Aleksandar Vučić, nije prošao proceduru koja bi obavezivala našu državu. Dobro, mislim, koliko ja znam, Dejtonski sporazum je ratifikovan od strane Savezne skupštine, ja mislim, 2001. godine, ali njegovo pravno dejstvo kreće od 1996. godine. Vi ratifikovali ga ili ne, ne možete zaustaviti neki proces, možete se samo saglasiti sa njim ili ne. Ovo što nudi Ohridski sporazum i usmeno prihvatanje Aleksandra Vučića daje već neke posljedice na terenu. Svaki dan daje. Da li su to reverzibilne ili irreverzibilne, popravljive ili nepopravljive posljedice za sada, ukidanje dinara? Ko zna istoriju, zna da uvek se istorija ponavlja. To nije prvi put, da kažem neki način, 1942. je isto bila aneksirana, potpuno izgubljena teritorija Kosova, tako da to jesu procese koji će se ponavljati, ali je najgora stvar od svega kada se sve to prebacuje na jedan teren, da se treba pomiriti sa realnošću i tako dalje, a ne sagledava se da iza svega stoje samo interes. Ja sam bila na Kosovu posljednji put, mislim, 2020. godine i jedino što sam dole vidjela su srpske svetinje i američke bolnice. I jedan narod koji je i srpski i koji je i albanski, koji je potpuno zarobljen između interesa. Dakle, to nije dole pitanje da je neko htio da pomogne Albancima. Mislim, sigurno bi im Srbija prepomogla. Evo vidite, samo pogledajte ovo. Kada smo mi Albanci seli da kao neko ko živi na istoj teritoriji pričamo, ok, dogovorit ćemo se, pa ima mjesta za sve. I ima za sve i resursa i tako dalje. Nikada. Uvek nam se nameće da neko nam posreduje. Zašto nam neko posreduje? Znači, to su sve procesi koje vi kada se malo odaljite i onako nezavisno trudite se da ih sagledate, zašto nama nikada nije bilo dozvoljeno da na svojoj teritoriji pričamo sa nekim koji ima neke drugačije možda viđenja, rešenja situacije, nego su nam se uvek nalazile neke posrednice i gle čuda, sva naša prirodni resursi sa tog prostora odoše u ruke nekih Vesleja, Klarka i njima sličnih. Znači, to narod ne treba zaista da bude naivan kada to sagleda. Meni je iskreno duboko žao i albanskog naroda koji je prinuđen da se masovno iseljava. Taj prostor je dole nemilosredno bombardovan, jako velike količine osiromašenog uranijuma su pale. To ne radi neko ko misli o narodu, posebno o njegovom zdravlju i perspektivi. Ali vaši argumenti su vrlo slični argumentima vaših kolega, na primjer, iz Novog DSS-a. Tako je. To je ta priča. Također, Dveri i Zavetnici sličnu priču imaju. Da li je moguće na toj temi napraviti neku vrstu saveza, neku vrstu asocijacije koja bi izvršila pritisak na institucije da se stvari možda uspore, zaustave ili krenu drugim tokom? Ako mene pitate, uvek da. Otvoreni ste za saradnju? Uvek da, apsolutno. Jer prosto mislim da je apsurdno da se bilo kome stavi tako veliki teret na jedna leđa i da ne može da ga iznese. Mislim da je to jednostavno stvar o kojoj treba napraviti jedan širi front. Prvo, analize. Mi većinu stvari koje znamo o toj temi nam stižu iz nekih izvora koje je pitanje koliko su zaista... Nama se to predstavlja kao gotova stvar. Što je rečeno, pa ako je njihovo, ako je njihovo što nas pitaju, ako je njihovo što ga ne uzmu, zašto i dalje mi uopšte pregovaramo o tim temama? Dakle, nedostaje zaista legitimitet svega toga, ozbiljno nedostaje, a posebno ne postoji razlozi da mi, Albanci, nemamo suživot jedan na Kosovu i prosto da nam se svi na neki način skloni iz tog vidnog polja i da ostave našu zemlju nama na upravljanje zajedno sa ljudima koji dole žive, koji će nekad biti većinsko albansko, većinsko srpsko stanovništvo, nebitno. Ja ne vidim nikakav problem u tome, niti vidim da neko Albance dole teži da istrebi ili ugnjetava da bi oni sad imali potrebu za tako drastičnim merama kao što je secesija i tako dalje. Dole su nesporno se lomile neki drugi interesi, svetski interesi koji nemaju veze sa potrebom naroda koji živi na ovim teritorijama. Dakle, vi zauzimete jedan potpuno i politički i ideološki otklon prema politici aktuelnog režima. Apsolutno. Jer tu nema mesta za popravku, jer evo, sad ću navesti, na primjer, Miša Vacić je postao, ne znam, deo Kancelarije za Kosovo i Metohiju, mislio je da može da popravi tu politiku. Milica Đurđević sada hvali odlazak u Savet bezbednosti i verovatno će ući u ovaj državni ili pokret za narod i za državu. Mnogi ljudi koji su kritikovali, žestoko kritikovali vlast, u nekom trenutku sa nekim izgovorom se priklonili toj vlasti. Da li I ste i vi na tom putu. Kad kažem vi, mislim na organizaciju Mi glas iz naroda. Ne, mislim da je sve što je vlast uradila poslom zadnjih 10 godina, jer Aleksandar Vučić je, kada je došao na vlast, bio percipiran kao neko kome je mnogo stalo do nacionalnih interesa. I zato je bilo vrlo teško shvatiti. Zato je on uvek govorio jedno, radio drugo. Kada vi pogledate šta je pre 10 godina bilo na neki način i pod kontrolom Srbije kao države, počeo i od izbora, pa nadalje, vi jednostavno vidite da svi koraci koji su preduzeti nisu u tom cilju, odnosno čak naprotiv. Mislim da bi oni stvarno pre trebali dole da dignu spomenik Aleksandru Vučiću nego bilo kom, bilo Clintonu i tako dalje, što ima i što već rade. On je prosto se pokazao u praksi. Zato kažem, treba samo gledati šta ljudi rade, a ne šta pričaju. Jer smo ušli u period inverzije govora, gde se jedno radi, drugo se priča. Priča se o nekom napretku, priča se, ne znam, o Srbiji kao ekonomskom tigru, a s druge strane idemo u potpuno jedan kolonijalni status. I istovremeno iseljavamo ljude koji treba da žive među svojima i da daju doprinos ovoj državi, isto kao što je ova država njih školovala, a mi radimo sve da te ljude iselimo, što je CHF je bila jedna tema velika. Mi smo trebali da se iselimo. Ja sam tad počela te stvari jasno da vidim. A s druge strane, pravimo neku mogućnost da se useli kogod hoće, da posle 3 godine dobije državljanstvo i tako dalje. Dakle, to nije nikakva teorija zavere. Otvoreno se radi na tome da se i struktura ljudi koji ovde živi promeni. Da što više nas ode, da se raseli, da izgubi svoj identitet, a da ovde dođe onaj kome je to prosto usputna stanica. Šta znači potpis Aleksandra Vučića na deklaraciji samita Ukrajina-Jugoistočna Evropa ili, hajde kažemo, Zapadni Balkan, gde piše predsjednica Kosova, predsjednik Republike Srbije? Šta to znači? Svi njegovi gestovi su prosto na istoj liniji. On nikada nije odstupio od toga da obezbedi nezavisnost Kosova. Pa znači i to. Kada vi stavite potpis... Je to indirektno priznanje? Apsolutno, apsolutno. Jeste, i da kažem, ne samo da je priznanje, nego on radi nešto suprotno što ovaj narod misli. Dakle, potpuno suprotno. To ne da nije legalno, ne da nije legitimno, nego stvarno nije ni legalno. Predsjedničke funkcije odavno izašao izvan njegovih okvira. Samo znate šta je problem? Problem kod, na primjer, grupe građana koje ja pripadam je, što vi zaista nemate mnogo to gde da kažete. Kažete, gde da kaže? Što ne kažete? Evo vam kažem, kada sam ja na Happy-u bila, na toj temi stranih investicija, za koje sam nekada mislim da je potpuno pogrešna ekonomska politika i zašto treba osnaživati domaću privredu i domaći sektor i domaću poljoprivredu, ja više nisam mogla reći da kažem na toj televiziji. To mi je jednostavno to. I onda da kažem, neko tu kalkuliše, bolje da kažem nešto nego da ne kažem ništa, ali suštinski nemate. Vi možda niste bili na Happy-u, ali na Happy-u su bili evo Pavić i Nestorović. Ali nikako na temu gde bi mogli da kažu nešto protiv. A zar ih tema obavezuje da za ovako goruće pitanje... Ako kažeš protiv, ti si sasečen. Istog sekunda. Tad kad sam ja bila meni... Je li to mala žrtva? Pa ne, evo i ja sam sasečena tu još pre koliko godina. Jer sad već imate, zauzeli ste pozornicu koja je mnogo veća. E sad imamo skupštinu. Sad je to ipak jedan drugi, da kažem, nivo i zato bi bilo jako značajno ojačati i funkciju skupštine i vratiti narod i da gleda prenose i da se prosto počnemo uključivati u naše živote. To je zapravo suštinski zaista jedan razlog zbog čega sam ja htjela da se aktiviram i da neke teme ponovo vratim u fokus. Zakon o izvršenju i obezbeđenju je po meni najgori zakon ikad donet, koji besomučno služi samo za brutalno pljačkanje ovog naroda. Zaista mogu da kažem gde su nagrade izvršitelja za sprovođenje i izvršenje 60% glavnog duga i vidite, možete da napravite konferenciju za medije, možete da napišete neki članak i tako dalje, to je to. Teme stoje mrtve, prosto nemate mogućnost nigde ništa da kažete. Jedino možete da kažete ako hoćete da napadate Aleksandra Vučića direktno na ličnost, što je još najgore, jer mene on kao ličnost uopšte ne interesuje. Mene interesuje ono što on radi. A on što radi posebno u sferi nacionalnih interesa i ekonomske politike vodi nestanku ovog naroda. I ja zato mislim da je ovo trenutak zaista vrlo specifičan istorijski moment kada mi moramo da se zapitamo da li ćemo tako omamljeni pristati na sve ono što nam se nameće ili ćemo možda reći čekajte, pa mi to uopšte ne želimo. I ovaj naš pokušaj jeste upravo nastao kao jedna ta tendencija da se čuje malo, da se ponovo napravi malo povezivanje te političke elite koja više nema veze s ovim narodom i zaista, da kažem, nečega što narod ovde želi. A koji bi vaši bili koraci, na primjer, imate hajde, dve grupacije imaju 13 poslanika, Miloš Jovanović ima sličan broj poslanika, Dveri i Zavetnici su ostali ispod cenzusa. Kada se dese ovakve stvari, kada se desi, na primjer, Banjska, kada se desi ukidanje dinara, kada se desi priznanje tablica, kada se desi ova tiranska deklaracija i tako dalje, šta su vaši koraci institucionalno gde vi možete da skrenete pažnju na tu temu, kažem, da usporite, zaustavite ili preokrenete tok događaja? Da, ne bih mogla sad unapred da kažem, malo i to je deo da kažem određene strategije. Nikada se glas skoro u tom parlamentu nije čuo povodom. Bilo je možda prošle godine, ja sam letimično to pratila, kada je bilo na temu upravo Ohridskog sporazuma i tako dalje, kada čak taj dokument nije prikazan. Nije prikazan. I tad su bili transparenti, izdaja. Zato, kažem, nalazimo se u jednoj specifičnoj situaciji gdje vam je sve blokirano. Prosto vam je blokirano za bilo kakvu aktivnost. Čak malo moram da primetim i fokus javnosti opada. Danas čovjek ne zna od čega pre da se brani. Verujte, da li da se brani pre od rudnika koji će da mu otvore, od eksproprijacije koja mu uzima poslednju njivu, od toga što, evo ja ću reći na primjer, na konkretnom primjeru iz moje Požege, mog rodnog grada gde sam ja odrasla i da nije bila ovakva situacija u državi kako je bila kad sam ja završila fakultet početkom 2001. godine, verovatno bi i ostala tu negdje, prva sam generacija koja je došla u Beograd. Dakle, mi smo imali fabriku voća, za preradu voća i povrća u Budimku i uz to je veliku proizvodnju radila naravno i nekih mjesnih prerađevina. To je 20 godina tavorilo, onda je prodato nekom preduzetnim privredniku iz Kosjerića, misle da su čak neke bile subvencije, da bi se danas to rušilo i gradio Lidl. Gde će biti prodavani opet nečiji tuđi proizvodi, razumete? Znači, ne mora meni neko da vodi visoku politiku i da mi priča kako se bori za ovaj narod. Meni je na terenu jasno šta se dešava. Tako da, kamo sreće da je Kosovo jedina naša tema. Kamo sreće pa da se svi fokusiramo na to. A nije socijalni i politički okidač Kosova i Metohija? Kako mislite nije socijalni i politički? Jer evo, bio je neki protest 24. Ne neki, bio je protest 24. februara. Pozvani su ljudi da dođu, da se govori i o tome, i o tablicama i o svim ostalim temama. Bilo je, hajde kažemo, par hiljada ljudi. Bila sam ja na tom 24. ali nije privlačna tema da se sad okupi 100.000 ljudi. Ne samo da nije privlačna tema, vi nemate gdje da pozovete. Znači, mi smo bukvalno u tom momentu imali sve kanale, su bili preuzeti, svi kanale komunikacije su bili preuzeti od Dragana Stanojevića, svi. 2 dana pre toga. Niko od njih nije došao, ovdje je došao Pavić, došao je Lukić, došao je Antonijević, bila sam ja, i bilo je par još nas, da kažem, tu iz bliže organizacije, ali dobro, nismo mi tu došli da nekom preuzimamo protest, prosto smo smatrali da je to tema na kojoj treba da se pojavimo i da podržimo. I poslednji neki, ali u odnosu na prethodne je bilo jako manje ljudi, ali opet se kaže snaga nije u broju. Snaga zaista nije u broju, mnogi ljudi nisu ni informisani. To je jedna segregacija sa početka, o čemu sam ja pričala. Prosto neki ljudi tek posle toga su vidjeli da se tako nešto desilo, ali luta se u magli. Jer Aleksandar Vučić pretenduje da on bude jedini zaštitnik nacionalnih interesa. I sve ostale smatra suvišnim. Nemojte misliti da i ovo sad što se dešava i svi ti silni napadi nemaju veze i sa tim da se i mi kao grupa građana koja bi žela narodnu volju da ponovo vrati u parlament u jednom procesu, nema veze s Aleksandrom Vučićem. A upravo to, jer vi predstavljate opciju, pričali smo o potencijalu, vi predstavljate opciju koja nije u vlasti, koja ne želi pošto poto ili za novost da postane deo vlasti, a napadate Vučića tamo gde je on najosjetljiviji, a to su nacionalne teme. Dakle, on je prigrlio sve kao da ima tapiju na tome, tako. Kao da mi ostali nismo... Ljude iz DSS-a, ljude iz radikala, ljude iz, ne znam, i delimično iz bivših Dveri, ljudi iz različitih pokreta, prigrlio ih je, dao im je neke funkcije, dao im je neke privilegije. To je njegova politika usisavanja svega. To je bila tendencija i sa nama, da odmah nas prigrli i odmah usisa. I prosto vi kažete ne i opet kao da niste rekli. I opet kažete ne i koliko god puta da kažete ne, to je jedna njihova upornost. Ali vidite, i mi hoćemo da budemo uporni u tome. I druga stvar koju bi žela da kažem u ovoj emisiji, da iskoristim, da ljudi mogu da čuju. Dakle, jesmo ovom podelom izgubili po našim nekim procenama oko 10% ljudi koji su nam dali podršku, jer ja sam dobila veću nego pre, zaista, ali mislim da će to vrlo brzo biti nivelisano i da će rasti pokret, zaista. jako puno kritika sam čuo na naš račun, čak i ovdje u vašim emisijama. Meni nije teško da čujem kritiku, ali ona mora da bude bazirana na nečemu. Ne može da bude, ako se vi stavljate da nekoga blatite bez da imate razlog, onda su vaše namere zaista sumnjive. Dakle, ono što je moja poruka ljudima koji će ovo gledati, sve što mislite da treba da bude rešenje, i ako niste možda poslanik kao što sam ja, mi ćemo biti vrlo otvoreni za sve to, za rešenje. Znači, dajte rešenja. Ako mislite da je poslanička plata privilegija, ja ću vam prvu dati svoju. Ako mislite da je to što je u Skupštini, što se po poslanicima dobija, za koju sam ja prvi put čula, sam stvarno pala u nesvest kad sam čula da su to iznosi bili oko 5.000 eura, sad su možda čak i povećani, gde se sve koristilo samo za lične neke potrebe, a ne za širenje strukture. Zato vi nemate odbornike i birače po biračkim mestima, jer nikada ništa od tih sredstava nije došlo od tih ljudi, a trebalo je. Meni su se onda oči otvorile. Zašto smo mi zapali u situaciju kako se nalazimo? Dakle, i tekako smo otvoreni za sve ljude koji smatraju da imaju neka rešenja. Znači, pustite me više kritika. Pa nismo mi mala deca da ne znamo više šta ne funkcioniše. Ovde se traže konkretna rešenja u svakom mogućem polju. Da li je zdravstvo, da li je školstvo, da li je pravosuđe. Ja kažem, ja sam sklonija, naravno, ja ću biti na temi u kojoj se razumem više, to je pravosuđe, i naravno u okviru toga izborni sistem, gde naravno imam i tekako sugestije. Počev od tog izbornog procesa. Dajte prvo RTS 2, potpuno besplatno, kakve milione i milijarde, čemu to služi, osim ako ne krađe ovog naroda, da čujemo ko su ljudi, koje su ideje, da čujemo sučeljavanje argumenta. Pa neka onda vidimo šta je narodna volja. Jer ono što imamo u parlamentu nije narodna volja, to mogu da tvrdim, i zato kažem, izvolite, uskoro će biti ti naši kanali i dostupni, bez obzira, možemo da se mi možda ideološki ne slažemo po nekoj temi, ali kada su neke ključne teme u pitanju, a posebno unutrašnje, sigurno ćemo se složiti. Tako da, ako mislite i to što je vezano za finansiranje, tvrdim vam da niko od nas koji ćemo biti poslanici nije od ovih nas, da kažem, 6 koji će biti, da sigurno niko od nas nije tu vezan zbog novca. Ja se prva odričem svakoga i sve što bi meni trebalo da legne na račun daću svakom ko hoće da radi. Znači, traže se ljudi koji hoće da rade, koji vide malo dalje od svog praga i koji hoće da deo svog života iskoriste za doprinos naše zajednice ovde. Završni blok reklama, onda završni deo emisije Bez ustručavanja. Bez ustručavanja. Finale emisije Bez ustručavanja, Jelena Pavlović, advokat i narodni poslanik, moja večerašnja gošća. Izborna volja, izborna krađa, izveštaj OEPS-a, odnos vlasti i opozicije prema tome. Vaša analiza? Izborna volja sigurno, rezultati izbora sigurno ne održavaju volju građana. To mogu da garantujem, jer prosto to znam po sebi i znam po mojim prijateljima i po ljudima koji svaki dan srećem. Postoji jako veliko nezadovoljstvo u narodu, jer ljudi žive realni život. Idu svaki dan u prodavnice, moraju da kupi deci knjige, moraju da plate dažbine i tako dalje. Dakle, mi idemo ka jednom društvu velikog raslojavanja. Možete doći, na primjer, u veći tržni centar Merkator, da vidite da nekom nije problem, da neko samo u kolicima za taj dan potroši više nego što je nečija plata za ceo mesec. To je nešto što nije prirodno prvo našoj zajednici i ja nisam uopšte ljubitelj tako velikih podela, smatram da je sve to pogrešno i upravo kroz to vi ne vidite da bilo gde, a onaj ko ima manje je većina, a nije predstavljen u parlamentu. Zato mislim da izborni rezultati svakako ne održavaju volju birača i ovaj izveštaj koji je ODIR sad izneo je jako sadržajan, ima 44 strane, tako da moram budem iskrena, nisam stigla u detalje da ga pročitamo, nego sam na preskoke čitala delove koje sam smatrala bitnim i zaključke. Meni su svi ti zaključci opet ne idu ka rešenju problema. Ne vidim šta se doprinosi više ako imamo veći broj posmatrača koji mi isto treba da platimo. I zašto ti posmatrači moraju da budu strani? Zašto ne može da bude neko, ako je u Kruševcu, iz Kruševca, ko živi tu, a ko je neutralan? Je li vaš zaključak, čitajući taj izveštaj, bilo krađe, nije bilo krađe? I ko je kriv? Da. Nekako, ako bi preformulisao jedne rečenice, kao nije bilo skroz u redu, ali za sljedeći izbore da bude bolje. Popravite sami. Popravite sami. To je neki moj utisak opšti. Te preporuke su prilično, po meni, mlake. Kažem, čak i neke i pogrešne. Ako se priča o finansiranju, jednom sam pomenula, to je jako bitno, jer se mnogo politika svela na finansiranje, što ne treba tako da bude. Znači, preporuka je da bude bez depozita. A nije preporuka da se ukine tako besmisleno finansiranje. Pa mi to nismo imali pre. Ja sam zaista dugo bila van tog političkog života u smislu aktivnog, da ga pratim, promjenu izbornih zakona i promjenu finansiranja političkih stranaka i tako dalje. Prosto nije bilo u mom fokusu, nisam ni stizala se bavim time. Ono što sam sad zatekla za mene je stvarno strašno i nedopustivo. Šta znači potrošiti 15,6 miliona eura na slike, na neke spotove koji koštaju 200 eura košta 1 sekund na RTS-u. To je nezamislivo, posebno za grupe građana. Iz tog razloga mislim da postoje nepravilnosti, mislim da su bile prisutne i pre, bile su uvek ti neki klipovi o kupovini glasova, slikanju glasačkih listića. Kroz vreme mi smo kao ono, kroz proces kuvanja žabe, prosto kao da to je već postao normalna stvar, što nije normalna stvar, ali suština izborne volje počinje od informisanosti. Mi smo se podelili u tabore, postoji RTS koji se zapravo pretvorio u neku, kažem, PR vladajuće stranke. Ne znam šta je drugo zaista, pošto samo te prenose vidim. Znači, po meni RTS apsolutno nije javni servis građana. Moram da ukažem da smo mi se žalili na RTS, nadzornom odboru za sprovođenje izbora, koji je sastavljen od par članova. Svetislav Gocić, ovaj glumac, je predsjednik tog nadzornog odbora. I znate šta je bio odgovor? Odgovor je došao posle izbora. Nepotpisani odgovor. Ja ono u životu nisam vidjela. Ono u sudu, kad bi neko dao, svi bi se stvarno krstili i stavili bi na sve mreže, a stavit ćemo i mi. Dakle, mi smo se žalili na to da uopšte nismo pozivani u emisije, osim tih 15 sekundi, a oni su tumačili da trebaju parlamentarne stranke. Prvo, nemaš parlament, parlamentarne stranke ne postoje. Zakon jasno kaže, proglašene izborne liste, mi smo jedna od tih, nismo pozvani ni jednom. Mada je i ta reč na reč, to je suviše kratak format. Nije kao mi ovako da imamo, da može čovjek da shvati stvarno o čemu se tu radi. Ste bili u reč na reč? Nikada nismo bili ni u jednoj emisiji i onda smo dobili odgovor kada su se izbori završili tako što je taj nadzorni odbor prepisao ono što je RTS rekao, to je isto bila neka forma bez sadržine. Hoću reći, ne postoji čak nikakva ni sankcija za taj nadzorni odbor. Da li je odreagovao, da li nije odreagovao. Došao sam u sukob sa jednim od vaših napadača i rekao sam nisu ljudi bili na RTS-u. Ne, nisu nikada bili pozvani. Ne, nisu, zato su se i žalili. Bili smo 15 minuta na RTS-u 2, u onom razgovoru, ali u debatama niste bili. Ne, nikada. I znate šta, još ću vam ovo reći, kada se 6. februara, kada je konstituisan parlament, to veče je bila debata također na RTS-u, gde su pozvani isto svi osim nas. SPS, DSS, bio je Miroslav Aleksić i bila je iz SPS-a. I bio je Orlić, naravno. Bili su njih 4. Jedino nismo pozvani mi i nacionalne manjine. Posle 2 dana je bio Insider. Opet, samo nismo mi bili pozvani. Iste 4 struje su pozvane, koje mi već gledamo 20 godina tih. Pa ja se prva nikada ne bi angažovala, kada bi mislila da oni mogu nešto da promene. Niti mislim da mogu ja. Ali ako kažem, ljudi, ajmo da zavrnemo rukave, ovo je naša stvar, ovo je naša zajednica, ovo je naša država, pa u jednom procesu nemojte misliti da rezultati neće doći. Ali zato kažem, to je proces. Ne može se vidjeti preko noći, treba jako dosta i pregalačkog rada, jer vi onda konkretno, umjesto nekog izveštaja koji po meni daleko ispod očekivanja, zaista, ja sam čula izjave, pa dobro, to je malo birokratski jezik, ali rečeno su pokradeni. Pa, baš i nije. To je jedan mlak izveštaj. Po meni opet ne pogađa suštinu. Ne pogađa suštinu i ne vidim šta bi više posmatrača, koje opet mi treba da platimo, promenilo na bolje. Znači, dajte otvoren dijalog. Pa nije ovaj narod baš tako blesav. I nemojte ga podcenjivati. Ja, nakoliko to delovalo možda i nerealno, ja stvarno verujem u ovaj narod, jer prosto posebno ima taj jedan segment ljudi koji su možda i stariji, ali koji prepoznaju iskrenost, koji mene isto tako sreću najčudnije ono u ideji, u Liliju i to prilaze, zahvaljuju se, daju podršku. Najgora stvar koju vi možete da uraditi jednom narodu da mu da ga lišite nade. Zato je meni ovo jako bitno i pokret koji smo krenuli da gradimo i koji će sigurno rasti, može da da nadu. I vidite, Nisam ja najpametnija, ne moram ja ni da odlučim. Jel vi znate bolje rješenje? Dođite, recite ga, vi ga vodite. Ja ću, ako treba, još najlakše da podržavam sa strane. Ali ako se mi jednog dana, kao što smo mi uradili za CHF, ja po istom principu mislim, sve dok smo mislili neko će rešiti, pa dok smo onda mislili, ne znam, rešit će efektiva kao udruženje, da bi se na kraju isposlao da ona ne postoji kao udruženje, da postoji samo jedan čovek koji nas je 4,5 godine konstantno napadao. Tako da ovo sad ja što čujem, to meni nije novost. Ja sam već vidjela to. Mene to ne interesuje. Ja radim na onom što mislim da treba, a vidjet ćemo ko je na kraju bio u pravu. Kako, sa kojim argumentima ohrabrujete narod da se uključi u ovu utakmicu kada kažete mi smo najviše pokradeni? Da. Ne verujete da će doći do promene izbornih uslova? Ja mislim da na tome treba insistirati. A ako ne dođe, slede opštinski izbori, preko 70 opština u Srbiji, možda i gradski izbori na nivou Beograda. I kako sada čovjek koji zna da će njegov glas biti pokraden, da njegov glas ne može da se čuje u Skupštini ili da njegova opcija neće dobiti priliku da se na RTS-u... Zašto bi on se uopšte činio taj napad da se uključi u sve to? Da, ali ne treba da se on uključi u moju ideju, moj život, nego u svoj život. U svoj život. Dakle, odlično pitanje za lokalne izbore. A lokalne teme su teme funkcionisanja jednog grada. Od toga, da li je u redu da vi, na primjer, imate u jednom gradu privatnu neku firmu koja nema nikakve kapacitete, koja preuzima održavanje puteva i tako dalje, a imate možda mnogo ozbiljnije firme koje bi se time bavile konkurentnije. Dakle, vrlo netransparentan rad. To jeste moj neki motiv, da se ljudi motivišu prvo od lokalnih zajednica. Dakle, zašto bismo mi, to je ono što želi Branko Pavlović, stavljali njih po jednu kapu i nešto im tele dirigovali ko će da bude i šta će da priča. Ne. Ljudi, morate vi da se uključite u svoj život. Prvo, zato je i odlično što idu prvo lokalni izbori, ja zato i jesam pripadala struje koja smatra da je mnogo bolje da se građani, ako su na primjer u Kruševcu, sami formiraju svoju grupu građana i ako zatraže od nas podršku, a mi smatramo da je to što su oni napisali kao neko svoje viđenje u redu, da ih podržimo, nego da ih imamo pod kontrolom i da stavljamo neke svoje ljude. Meni je to suviše nerealno. Kako ste vi prošli na ovim lokalnim izborima koji su sada bili raspisani za decembar mesec? Imali smo veći procenat. Čak i na Novom Beogradu je bilo preko 10 nešto. Sigurno bolje. Vi ste u fokusu u Beogradu zato što ste tasna vagija. Promiču vaše rezultati na pokrajini, na lokalnim izborima. Znate šta, u tako kratkoj izbornoj trci, to je stvarno, to nije trka, to je šprint. I to je nenormalno. Zašto je napravljeno da bude šprint? Vi ste na juriš sve to osvojili. Na juriš. Prvi motiv je bio upravo to. Jer mi smo znali da ćemo biti sigurno satanizovani sa obe moguće strane. Imate negde odbornike gde možete da promenite stanje stvari? Imate neke grade gde odskačete od proseka, gde biste ono... Kako ste i analizirali gde ste dobro prošli, gde ste loše prošli? Ja iskreno nemam te podatke, ali imaju kolege iz pokreta koji se više bave time. Prosto nisam hobotnica. Ja sam malo fokusirana na to da se ljudi koji imaju u sebi osjećaj da nije samo njihov prag nešto gde sve počinje da se završava, nego da je zajednica i društvo u kojem si odrastao, koja ti je na neki način mnogo toga dala, zaslužuje da nešto i vratiš. Ja sam fokusirana, na primjer, da te ljude prosto počnem i lično da zovem, da se malo priključe i na način na koji oni žele da daju svoj doprinos. I to važi za svako ko gleda ovu emisiju. Znači, ne znam koji će biti zvanični kanali komunikacije, da nešto ne pogrešim, ali vrlo brzo će biti uspostavljeni. Znači, nije to neko mesto koje smo mi zauzeli, to je sad naše, pa imamo... Ne, uopšte nije to. Znači, moraju ljudi da shvate da isti pokušaji daju iste rezultate. Da vi u konkurenciji sa nekim koji ima sve medije i sve resurse, nemate nikakve šanse. Ali da je država jedno, a da je vlast drugo. I to što ljudi misle da je ova vlast nepromenljiva, ja uopšte ne mislim. A kako ćete insistirati na promjeni izbornih uslova, a da to nije repriza? A da to nije repriza. Šta opozicija do sada nije iskoristila kao instrument da bi došla do tog cilja? Znate šta je po meni bila najveća greška, evo da kažem. Najveća greška je bila prvo kako ste dozvolili da budu u isto vrijeme republički izbori za Beograd, kad znamo da to može drugo da vodi. Drugo, zašto nisu bili lokalni izbori? Zašto nije insistiralo da budu u svim gradovima iste? Bilo je jako puno migracija. Vi imate ljude... A to je prvo odgovornost vlasti. Pa jeste odgovornost vlasti. Šta je trebala opozicija da kaže ne? Trebalo je da kaže lokalni izbori na svim nivoima i nikako isti datum. A ovi su tvrdoglavi i kaže ne, ovako će ili nikako, šta je trebalo da bojkotuje? Na kraju, vidite, kada su se u maju desile strašne tragedije, ja sam prvi put nekako osetila da je to nešto mnogo duboko. Meni je kancelarija baš blizu tu u Resavskoj i kad sam krenula, pošto sam ja bila u početku na svim tim šetnjama, ja sam bila šokirana koliko ljudi odjednom izlazi iz zgrada i kreće. Jer obično sam navikla da su to neke manje grupe i da ljudi uglavnom ne znaju povodom čega je neka protest. Tad sam bila šokirana i ljudi koji nisu bili tu prisutni, vidjela sam čak i vas, nego nisam stigla da vam se javim, dali ste neke izjave. To je ta snaga naroda. To su ljudi koji sam ja nekad prvi put videla, su rekli nismo glasali, ne pamtim, ali ovo je stvarno otišao predarogo. Sistem je bolestan, duboko je bolestan. I tada su se postavili neki zahtevi, jeste bilo po meni neki način i cilj preuzimanja malo protesta, što mislim da nije u redu. Trebalo ići sa zahtevima, a ne čiji će proces da bude. Po meni su to bili banalni zahtevi. Jedini zahtev koji je po meni tad trebao da se stavi je smena, znači zahtev za ostavkom celokupne vlade i predsjednika države. Jer je na neki način to posljedica politike. A on je odmah rekao Nedam Gašića. Ali zahtevi su bili skroz neki po meni... Bila je smena Gašića, smenja Vulina... Ali evo samo moment, Vulin je podneo ostavku, je li tako? Ružić također. Zbog sankcije koje mu je uvela Amerika. Tako, Ružić također, ali to i dalje je zahtev zvaničan. Nije čak ni ažuriran. Zašto tad nije bio jedini legitimni zahtev koji po meni treba da se bude? Tad izbori i tad da se traži smena kompletne vlade i predsjednika Republike, jer je to politika koja je dovela do nečega što očigledno nije bilo. Onda bi neko optužio te predlagače da politizuju skup i da žele da dođe na vlast. Tad bi svi podržali to. Kada se već to iscrpelo, tek u septembru se počelo pričati o izborima. A ljudi su već tad rekli pa mi ćemo ponovo bez veze da šetamo. Po meni potpuno pogrešan moment. Znači, maj je bio mesec kada je... Zašto se ljudi boje da idu hrabro? Ne razumem. I tražiti kao neke sporedne uslove, kao smena u REM-u. Mislim, ljudi koji tamo rade su isto kao i u nadzornom odboru. Za mene nisu ljudi nego botovi. Ja ih tako posmatram. Znači, čovek koji drži do sebe ne bi dozvolio da bude deo nekog besmislenog odgovora koji ima samo formu, nema nikakvu sadržanu, čak nije ni potpisan. I to mi daje kao odgovor posle izbora. To je stvarno neozbiljno. Znači, to je bez trunke neke moralne odgovornosti. Tako i to, da li će ta Zekić da bude REM ili će neka nova Zekić, koja se samo drugačije zove, skoro da je, jako je bitno, naravno, ali je mnogo bitnije kuda smo mi došli sa politikom koja je promovisala antivrednosti. Jer vi ako imate promociju Južnog vetra i niz takvih serija koje direktno na neki način nisu u negativnom kontekstu neko ko govori o kriminalu, trgovini, drogom i tako dalje, nego na određen način prave male heroje, to sve jeste u konačnici dalo ove rezultate. I ne možemo mi reći da je sad krivica i da će se nešto promeniti smenom Zekić, žene kako se zove. Ona je za mene bukvalno neko koji je samo potpisnik. Znači danas postoji veliki broj potpisivača. Idi u centar, idi onda gde jeste problem. Svako autobusno stajalište u Beogradu ima kladionicu. Svako. Jedan od ciljeva jeste bilo izabran rada kladionice. Nama su kladionice postali strateški partner države. Je li to normalno? Uopšte. To je smatrano uvek porokom kod nas. Mi sada živimo u promociji toga. Dakle, jako je puno tema. Samo, znači, shvatite, ovo je proces. I počnimo stavljati teme u fokus. Tako će se priključivati ljudi koji stvarno hoće da rade na stvarnim promenama i boljitku, a ljudi koji nemaju šta da kažu, već su samo tu zbog financija, će početi da otpadaju. Ne postoji zdraviji put nego da se tako raste. A vidite, pokret kao ideja uopšte nije glup, čak ga je Vučić hteo, samo ga nije uspeo napraviti. A kako otvoriti sistem, kako otvoriti medije, kako otvoriti izborni sistem, kako otvoriti jednostavno taj proces da se ljudi kvalitetni uključe u tu igru, da imamo pozitivnu selekciju, a ne negativnu selekciju, da se promovišu vrednosti, a ne antivrednosti, kada mi iz izbora u izbore imamo, sada smo došli do toga da poslanici ne mogu u istoj prostoriji zakletvu da podnesu. Mogu da saslušaju himnu, a ne mogu zakletvu da podnesu zajedno. Da se nijedna skupština, gradska, republička, ne može održati bez psovki, bez uvreda, bez transparenata, bez neke vrste nasilja, koje je za sada verbalno, vrlo brzo može da pređe u fizičku. Mi imamo političku elitu koja je sama sebe tako definisala, koja je na svaki pomen da se neko drugi uključi, joj se diže kosa na glavi. To je isto ovaj pokret gde smo mi. Po čemu sam ja vanzemaljac? Ja vrlo dobro imam i svoju biografiju i ljudi koji me poznaju ili su me pratili vrlo dobro znaju koji su moji ciljevi. Odakle uopšte nekom pravu da me etiketira pre nego što sam čak i jednu političku ideju stigla da kažem, ili da me svrstava. Pa ja da sam mislila da ćeš ti da doneseš promenu, pa ne bi uopšte izlazila iz zone komfora da krećem u nešto sama. Ali, naravno, svi mi imamo određene kapacitete, a to je upravo u ljudima, i ovo i jeste jedan pokušaj i jedan krik naroda, mogu da kažem, da se mi, kao oni ljudi što su nekad bili u logoru, koliko su dugo oni čekali da kažu, pa čekajte ljudi, pobiće, neki će od nas nastradati, ali nas ima više. Dajte da pravimo proboj, pa bar će 80% preživjeti, ovako će nas sve pobiti. Koliko se dugo čekalo? E, to je sad slična situacija. Znači, mi sve nešto nećemo da iskačemo, neko će reći nešto loše, pa super. Evo, reci nešto loše, ajde da se izborimo i s tim. Reći nešto što nije tačno, dajte podnećemo krivične prijave, podnećemo tužbe. Odmah ću vam reći, odlična metafora, jer sad mogu da pohvalim i drugi put moj carski grad Niš. Dakle, jedini logor koji je 42. u februaru, 22. februara, doživeo pobunu i probalo logoraša kada sloboda nije ni bila na dohvatu, je Crveni krst u Nišu. A obično logori doživljavaju te proboje i pobune kada misle, odnosno kada se stvori svest da je sloboda blizu. Da su Rusi probili front, pa će doći. Da je skoro sigurno, da. E sada, u kojoj smo situaciji? Februar 42. ili februar 44. Je li sloboda blizu, je li dah slobode blizu, pa da će se i onaj, dakle, kome izvršitelji kucaju na vrata, pobuniti, ili smo ono, ćuti, trpi, trpljen, spašen? Što pre krenemo ka cilju, pre ćemo stići. Ja nisam taj kalkulant koji će da čeka da vidim, jer ja znam da jako puno ljudi kalkuliše, i prosto, ono, malte ne je super, evo dajemo ti podršku, ali ne bismo mi. E pa to je to. Nema veze, ali uvek su promene nosili manji broj ljudi. Ljudi slave heroje, ali ne žele da budu heroji. Ne želim ni ja da budem heroj, ali prosto životno moje iskustvo mi govori da se spontano stvari ne dešavaju na bolje. Čak naprotiv, idu na gore. A kažem, nalazim se u periodu, ja sam već u 50. godinom, što se kaže za koji dan, i čega bi se ja sad plašila? Čega bi se, mislim, moram prosto iskreno da kažem da bi ljudima približila. Moja mama koja mi kaže, pa dobro Jelena, molim, ona stalno, žena zbog mene ne može da spava, a nije ništa različito nego ja, iskreno da budem, sama i bila, da kažem, u nekim drugim životnim okolnostima, ne na mjestu, možda odakle se mogu njen glas čuti. Ja sam rekla, mama, ja sam imala udes, mene je auto i pijani vozač na pešačkom prelazu udario kad sam imala 22 godine. Znači, ja sam već tad mogla ostati mrtva. To ti je ljudski život. Ti u sekundi može da te nema. Sve se nešto kao plašiš, a čas posla može da te nema. Zato ja kažem, vidi, nije ni do tebe, ni do mene. I čemu uopšte život u strahu? I kakav je tek život bez nade? Ja stvarno ne podnosim ni jedno, ni drugo. I uopšte ne idem u ovo misleći da mi se može nešto loše desiti. Meni su to upozoravali kad je bilo oko kredita. Pa ne znam, o nekim bombama pod autima. Ja sam neka, ljudi, nema ko. Znači, ja sam bila neko ko je prilično dobro poznavao taj financijski sektor i kako funkcioniše. Shvatila sam gde su pogrešili, shvatila sam zašto je pravda, da kažem, na strani korisnika kredita, što sam i sama bila. I jednostavno, iz tog nekog nema ko, ja više nisam imala dilemu i sad sam isto na toj liniji nema ko. Prava dijagnoza. Instrumenti Vučića za ovo svevlašće jesu novac, strah i beznađe. Tako je. Od odsustva nade. Tako je, beznađe, strah i novac, i kad mu se to izbije iz ruku, onda su promene moguće. Kogod hoće neka stane iza nas, dogod se boji, kad god ne bude smeo, ja ću ga pustiti napred, tako da ja ne vidim drugu. Nema alternative. Hvala puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Bez ustručavanja.